Pozdrav, ja sam Luka i vodit ću vas kroz drugo izdanje emisije Corner. U prvom dijelu emisije proći ćemo kroz sažetke i rezultate istarskih klubova, a u drugom dijelu emisije obradit ćemo jedan klub, a taj klub danas će biti NK Smoljanci Sloboda Svetvinčenat. Evo je njihovog terena. Treća HNL Zapad slovi kao liga u kojoj svatko može pobijediti svakoga. Tako je Uljanik iznenađujuće visokom pobjedom od 1:4 slavio u gostima kod lidera prvenstva. Rudar i Vinodol odigrali su utakmicu bez golova, a Novigrad je na svom terenu slavio protiv Cresa s 2:0. Drugo plasirani Jadran je pak s 3:0 slavio protiv Pomorca, čime se približio na samo bod za ostatka iza vodeće Crikvenice. Posrtaj lidera prvenstva iskoristio je Grobničan, koji je petardom ispratio Pazinku sa svog terena. Naprijed je u gostima pobijedio Nehaj, dok je još jedan Otočan, NK Krk, bio bolji minimalnim rezultatom 1:0 od NK Buje. Tablica se nakon ovog kola dodatno zakomplicirala. Vodeći trojac dijeli samo 3 boda, pa možemo reći kako će ovaj proljetni dio prvenstva biti doista zanimljivo pratiti. Novigrad i Pazinka su se bodovno izjednačili na 4. odnosno 5. mjestu, a u stopu prati preporođeni Uljanik na 6. mjestu. Rudar je ovu polusezonu ušao s novim trenerom te upisao 10 bodova u 4 susreta, što ga je svrstalo na 7. mjesto. Slijede Buje, Nehaj, Cres, Naprijed i Pomorac koji dijeli 4 boda. Na zadnjem je mjestu Vinodol koji još uvijek ima priliku prestići upravo navedene klubove. Pilčić predvodi listu strijelaca sa 17 golova, a slijede ga Ivetić iz Jadrana s 13, te Mašić i Prtenjača s 9. 18. kolo treće HNL Zapad donosi nam dvoboj Cresa i Nehaja. Ove dvije momčadi dijeli samo jedan bod. Isti broj bodova dijeli i Uljanik i Novigrad. Susret će se odigrati na stadionu u Puli, a domaćin će eventualnom pobjedom imati priliku skočiti na 4. mjesto. Jadran će nastavak odličnog niza pobjeda tražiti protiv posljednjeg Vinodola, dok će Buje dočekati Rudar. Pretposljednji Pomorac igraće protiv trenutnog lidera prvenstva, koji se nada isprati gorak okus poraza u posljednjem kolu. Pazinka i Krk susret će odigrati na gradskom stadionu Pazinu, dok će NK Naprijed pokušati uzeti bodove favoriziranom Grobničanu. Prvu utakmicu, treće HNL Zapad, otvaramo dvobojem između Grobničana i Pazinke, koji se pred 100 gledatelja igrao na stadionu u Mavrincima. Obje ekipe igraju dobro u ovom proljetnom dijelu, pa se njihov međusobni susret s nestrpljenjem očekivao. Koliko je značajna ova utakmica, pokazuje i podatak da je jedan od poznatijih prvoligaških sudaca Ivan Bebek sudio ovaj dvoboj. Prije početka, najboljem strijelcu lige, Draženu Pilčiću, uručen je dres brojkom 200, koja pokazuje koliko je golova postigao za svoj klub. U 30. minuti, nakon odbijanca, lopta dolazi do golića, koji sjajno tuče s 25 metara i pogađa malu mrežicu Pazinke i tako dovodi ekipu u vodstvo od 1:0. Mateo Bukelić. Igrala se 48. minuta, kada najbolji strijelac u povijesti kluba, Dražen Pilčić, nesebično asistira na drugu stranu za suigrača Babića, koji nije imao težak zadatak. Ovo je rješena utakmica. Pilčić do Babića. Svaka čast. Svaka čast. Nakon što je asistirao, u 56. minuti Pilčić je izabio. Nakon odbijanca, našao se na pravom mjestu i matirao golmana na gostiju za rezultat 3:0. Dražen Pilčić, 201. gol, minuta je 50. U 81. minuti crveni stroj nije stao, pa je Babić zabio još jedan zgoditak nakon što se efektno oslobodio svog čuvara.
njegov drugi gol na utakmici. Za pet, četvrti gol, situacija za pet, drugi gol. Da ovo ne bude natjecanje Babića i Pilčića, pobrinuo se Brdar u 85. minuti, kada glavom zabija za konačnih, Grobničan 5, Pazinka 0. Ako sam dobro vidio, petarda je pukla. Grobničan se ovom pobjedom zadržao na 3 boda za ostatka za drugoplasiranim Jadranom te 4 boda za vodećom Crkvenicom. U idućem kolu idu u susjedstvo kod NK Naprijed. Pazinka će pak nakon prvog poraza u posljednjih nekoliko utakmica u idućem kolu dočekati NK Krk koji se na tablici nalazi 3 mjesta iza. Lider prvenstva posrnuo je u 17. kolu 3. HNL Zapad u dvoboju protiv preporođenog Uljanika. Gosti su nakon odrađenih zimskih priprema doveli nekoliko pojačanja i ovu polusezonu svima pokazali da ozbiljno računaju na gornji dio tablice. Već u 7. minuti Trešnjić gađa za vodstvo Brodograditelja. Ništa nije mogla obrana domaćina. Na 0-2 povisuje Batelić lijevom nogom s 12 metara. Noel Žiković doveo je svoju ekipu u 27. minuti na 3 gola prednosti i tako već u prvom poluvremenu otklonio dvojbu pobjedniku u ovom susretu. Počasni pogodak domaćini su zabili u 82. minuti preko Rupčića nakon nespretne intervencije vratara. No, vrlo raspoloženi Uljanik nije odustao pa je do kraja zabio još jedan pogodak. Ovog puta precizan je bio Jereb za konačnih Crkvenica 1, Uljanik 4. Uljanik je tako u posljednjih 5 dvoboja uzeo 8 bodova te se sada nalazi na 6. mjestu, a u idućem kolu dočekuje četvrto plasirani Novigrad kojemu bježi samo 2 boda. Domaćinu je nakon ovog posrtaja raspored dodijelio pretposljednju momčad prvenstva NK Pomorac. Međužupanijsku četvrtu ligu skupine Rijeka otvaramo derbijem kola između Otočca i Kraljevice. Lider prvenstva izgubio je 2:0. Medulin je u ovom kolu imao priliku skočiti na prvo mjesto tablice, no na teškom gostovanju je izgubio od NK Klada rezultatom 1:0. Borac je na domaćem terenu bio bolji od Omišlja 1:0, a istim rezultatom je slavila NK Mladosti Svažane protiv Lokomotive. Rovinj je uzeo 3 boda protiv Halubjana s visokih 5:1, a Novalja je slavila protiv Pulskog Velog Vrha. Utakmica je završila rezultatom 2:1. Prva 3 mjesta na tablici dijeli samo 4 boda. Kraljevica, Medulin i Otočac imat će priliku pokazati ko je spretniji i spremniji u ostatku prvenstva. Možemo li boljom i zanimljivijom pokazati ovu ligu ako vam kažemo da četvrtu plasiranu Mladost i pretposljednju momčad NK Omišalj na 12. mjestu dijeli samo 5 bodova. Na zadnjem je mjestu NK Halubjan s 14 bodova. Koliko je zanimljiva tablica lige, toliko je zanimljiva i lista strijelaca. Na prvom je mjestu Pičuljan s 10 golova, a slijedi ga poznato lice Ahmad Šarbini s 9 te Duka Džin s 8 golova. Skupinu od 3 igrača sa 7 golova čine Franko, Kustić i Radović. U idućem kolu imamo priliku vidjeti niz sjajnih dvoboja. Lokomotiva dočekuje Rovinj, bit će to susret 9. i 10. ekipe prvenstva. Fažanska Mladost seli u Kraljevicu kod lidera prvenstva, a derbi kola rezerviran je za Medulin i Otočac. Ova dva kluba nalaze se na 2. i 3. mjestu, a dijeli ih samo 3 boda. Klub s jednog od brežuljaka Pule, NK Veli Vrh, na Tivoliju će dočekati Klanu. Pobjeda domaćina značila bi izjednačenje bodova između ove dvije ekipe. Fenjeraš Halubjan na svom terenu bodove će tražiti protiv NK Borca, a iduće kolo spojilo je još dvije odlične ekipe. NK Gospić i NK Novalja odigrat će derbi sredine tablice.
trenutno dijele isti broj bodova, pa će pobjeda za svaku ekipu značiti velik korak naprijed. Prve dvije utakmice 17. kola prve županijske nogometne lige odigrane su u subotu i u obje je slavio domaćin rezultatom 2:0. Radilo se o dvoboju Ližnjana i Istre iz Pule s jedne strane, te Vrsara i Montića s druge strane. Dan kasnije odigrano je 5 susreta. Prvo je Fontana slavilo u Žminju s 0:2, a pobjedu su također proslavili igrači Mladosti iz Rovinjskog Sela protiv Istre i Stara rezultatom 4:2. Rabac i Smoljanci Sloboda remizirali su rezultatom 2:2, a Potpičan je slavio u gostima kod Jedinstva Omladinac 0:2. Utakmicu Iskre i Banjola prekinuo je sudac pri vodstvu gostiju 0:1 nakon sporne situacije u kaznenom prostoru. Za potrebe ove emisije zatražili smo očitovanje nadležnih osoba koje ćemo pročitati u nastavku. U 25. minuti dolazi do kontakta između dvojice domaćih igrača Trumića i vratara Ilića te gostujućeg napadača Simeunovića. Takav kontakt sudac u prvi trenutak procjenjuje kao ispravan te pokazuje na gol out, no dolaskom u blizinu primjećuje igrača Banjola s krvavim licem te mijenja odluku, što je u skladu s pravilima i dosuđuje kazneni udarac za goste. Nakon toga uslijedili su protesti domaćih igrača, kako onih iz igre, tako i onih s klupe za pričuve. A pošto se i nakon nekoliko upozorenja svi nisu htjeli vratiti na klupu za pričuvne igrače, sudac je odsvirao kraj utakmice jer nije bilo uvjeta za nastavak igre i izvođenje kaznenog udarca. Nakon prikupljenih očitovanja, utakmica je registrirana 3:0 u korist NK Banjole. Tablicu i dalje predvodi Banjole, a u stopu slijede Fontana i Ližnjan koji ih dijeli samo 2 boda. Između 4. i 7. mjesta vodi se velika borba s obzirom da klubove dijeli samo 3 boda. 8., 9. i 10. mjesto trenutno drže Momčani Mladost, Vrsar i Rabac. Posljednje 4 ekipe su Jedinstvo Omladinac, Istra i Stara, Potpičan i Montić. Na listi strijelaca se od prethodne emisije stanje nije mijenjalo. Prvo mjesto i dalje pripada Damjaniću i Žminja, a slijedi ga klubski kolega Žulić s 3 gola manje. U idućem kolu lider prvenstva ide na noge Vrsaru, dok će Istra iz Pule pokušati uzeti bodove NK Iskri. Ližnjan gostuje kod Istre i Stara, dok će Potpičan dočekati Mladost iz Rovinjskog Sela. Petoplasirana Smoljanci Sloboda priželjkuje nove bodove u srazu s Jedinstvom Omladinac, dok će Fontana na domaćem terenu pokušati zadržati priključak za vodećim na tablici dočekujući Rabac. Taj ćete dvoboj imati priliku pratiti uživo na YouTube stranici Sempre Kvija. Fenjeraš Montić nada se prvim bodovima protiv favoriziranog Žminja. Pregled 17. kola prve županijske nogometne lige krećemo utakmicom između NK Mladosti iz Rovinjskog Sela i NK Istre i Stara. Domaćin je u utakmicu ušao u nadi da će isprati gorak poraz iz prošlog kola kada ga je s pokerom u mreži ispratila pulska Istra. S druge strane, gosti su puni samopouzdanja krenuli na put budući da su 16. kolo završili s 3 boda u džepu nakon pobjede protiv Jedinstva Omladinac. Utakmica je u početnom dijelu bila pomalo mirna i dosadna, a onda je krenuo bljesak golova i šansi. Prvu priliku imali su gosti u 13. minuti. Iz slobodnog udarca tukao Jurić, ali Kazalac na golu pokazuje zašto je jedan od perspektivnijih vratara u ovoj ligi. Samo 6 minuta kasnije, gosti ponovo u prilici. Ovog puta zabija Stojnić, no zbog tehničkih problema nismo dobili snimku ovog gola. Novi pogodak dijelo je Cvjetića u 31. minuti utakmice koji se nakon gužve u kaznenom prostoru najbolje snalazi te pogađa za poravnanje rezultata. Da se na odmor ne ode mirno, pobrinuo se isti igrač u 44. minuti. Njegov drugi gol kombinacija genijalnosti i sreće. Bilo kako bilo, semafor je tad pokazao 2:1 za Mladost. U drugo poluvrijeme
bolje ponovo ulaze domaći igrači kada preko Kastratija povisuju rezultat na 3-1. Nemoćan je bio do tada odlični Ambrašić na golu iz tri stara. U 72. minuti džoker s klupe Maksuti Jetmir zabija za goste i smanjuje rezultat na 3-2. Oslobodio se igrača, okrenuo oko sebe te hladno poslao loptu u sami kut gola. Posljednju nadu ugasio je Tijani, koji u 68. minuti zamijenio strijelca trećeg gola Mladosti Kastratija. Konačni rezultat Mladosti iz Rovinjskog Sela, Istra i Stara, 4-2. Domaćin se ovom pobjedom utaborio na 8. mjesto tablice s 24 boda, te u idućem kolu ide na noge Potpičanu. S druge strane, gostima je ovo treći poraz u posljednjih 5 utakmica, te se sada nalaze na pretposljednjoj poziciji. Novi sažetak utakmice selimo u Nedešćinu, gdje se sukladno zapisniku u utakmici okupilo 70 gledatelja. Dvoboj Jedinstva Omladinac i Potpičana obilježile su velike šanse na obje strane, zbog kojih je utakmica mogla otići u potpuno drugom smjeru. Da je tome doista i tako, pokazuje ova prilika na samom startu utakmice u 3. minuti, kada je Dino Benazić precizno pucao, no spreman je na takav izazov bio Aničić. Do iduće zanimljive šanse čekali smo 20 minuta kada domaći igrač umalo postiže autogol. No, kako to rade asevi starog kova, pokazuje se u 29. minuti kada Patrik Drndić eurogolom grije dlanove u publici. Prava je šteta da snimka nije pratila putanju lopte kako bismo svi zajedno uživali u ovom sjajnom potezu. U drugom poluvremenu domaćin je podignuo tempo igre, zbog čega je stvorio veliku šansu koju u konačnici ipak ne uspijeva iskoristiti Bojkić iz slobodnog udarca. Dobro postavljeni Aničić i ovog puta izlazi kao pobjednik. Velika borba na sredini terena vodila se sve do 87. minute, kada igrač utakmice Drndić postiže drugi gol i vodi svoju ekipu u mirne vode novog Troboda. Jedinstvo Omladinac s 11. mjesta u idućem kolu ide na teško gostovanje u Svetvinčenat kod petoplasirane ekipe prvenstva NK Smoljanci Sloboda, dok će Potpičan dočekati samopouzdanjem napunjeni NK Mladost. Derbi kola ovog je vikenda bio rezerviran za Ližnjan i Istru iz Pule. Ova dva kluba nalaze se jedan iza drugog, odnosno na 3. i 4. mjestu. Do ove utakmice dijelio ih je samo jedan bod, pa su gledatelji s pravom mogli očekivati tvrdu utakmicu na Šaraji. Uvodno ispitivanje snaga rezultiralo je povremenim odlaskom u napad, pa tako prvu veću priliku na utakmici pripisujemo gostima u 9. minuti slobodnog udarca, no lak je to bio plijen za Matoševića. Mreže su mirovale do pred sami kraj prvog dijela utakmice, kada se na pravom mjestu našao Pavić i u skoku matirao vratara gostiju za 1-0. Nastavak utakmice pokazao je kudi kamo otvoreniju igru obje ekipe, a u takvoj situaciji bolje su se snašli domaćini. Nakon loše izvedenog prekida, Ližnjanci kradu loptu, nakon čega se dugom loptom traži druga strana, no u nastavku akcije spreman je na golu Čaju. U 88. minuti vidimo zanimljivu situaciju kada glavni sudac Mujić Jasenko pokazuje na 11 metara nakon starta s leđa gostujućeg igrača te izravni crveni karton Đaniću. Penal ne propušta realizirati Urošević te tako postavlja konačni rezultat 2-0. U idućem kolu Ližnjan kao favorit na noge ide pred posljednjoj momčadi prvenstva Istri i Stara, dok će Istra iz Pule dočekati Iskru. Ove dvije momčadi dijeli samo 3 boda, pa će ishod utakmice biti vrlo važan za daljnji tijek prvenstva. Iduća utakmica vodi nas u Rabac, gdje je istoimeni klub dočekao NK Smoljanci Sloboda. Domaćin je u prethodnom kolu izgubio s 0-5 od Potpičana, pa je u ovaj dvoboj ušao visoko motiviran kako bi vratio prosute bodove. U ovom je dvoboju postignuto 4 pogotka, a prvi je pao s bijele točke nakon opravdano dosuđenog jedanaesterca.
Na snimci vidimo da se nitko od igrača nije bunio, a to je na travnjacima prve županijske nogometne lige prava rijetkost. Precizan je bio Mišan Matija za 0-1. Selimo u 40. minutu kada se ranije navedeni igrač othrvao obrani domaćina te snažno tukao, ali se, nažalost po goste, na pravom mjestu našla vratnica. Da je ova lijeva strana terena kao stvorena za grube startove pokazalo se već u idućoj šansi kada glavni sudac utakmice Muler Željko iz Poreća pokazuje na novi penal. U istoj stranu ovog puta tukao Vlačić za prvo poravnanje rezultata na utakmici. Mišan je imao svoj dan pa je priredio slavlje svojim suigračima u 74. minuti kada kao najviši u skoku pogađa za 1-2. Mogli su gosti preko istog igrača i povećati vodstvo u 85. minuti, ali sudac je ipak u konačnici označio zaleđe. I kada su gledatelji već pomalo počeli odlaziti sa stadiona, ukazuje se Stepčić i u posljednjim sekundama pogađa Eurogol za konačnih Rabac Smoljanci Sloboda 2-2. Bio je ovo vrlo zanimljiv dvoboj u kojem su ekipe na kraju ipak podijelile bodove. U idućem kolu Smoljanci Sloboda nove će bodove tražiti protiv Jedinstva Omladinac, a u izravnom prijenosu na YouTube kanalu Semprekvi Streamsa moći ćete pratiti gostovanje Rapca u Funtani. Dvoboj Žminja i Funtane pratili smo s velikim zanimanjem jer se radi o dvije odlične ekipe koje u kvaliteti dijele samo nijanse. Na igralištu u Žminju pred 200 gledatelja do prve prave prilike dočekali smo 18 minuta kada Banić tuče, no sjajno reagira Šćira na vratima Žminja. Nastavak utakmice donosi nam veliku priliku za Funtanu u 44. minuti. Mogli su gosti glavom pogoditi mrežu, ali u datom trenutku nije bilo dovoljno koncentracije. Prvi gol na utakmici dijelo je Salkovića u 47. minuti. Šćira ponovno odlično reagira, no odbijena lopta došla na noge spomenutom strijelcu koji ovakve prilike ne propušta dva put. Iduća šansa je vrlo zanimljiva. Gosti brzo izvode prekid, lopta dolazi do ruba 16-terca kada pada igrač u crvenom. Iste prilike šansu je imao Banić, ali je Šćira pod ko zna koji put spreman na sva iznenađenja. Slobodni udarci nisu bili opasni samo za domaćina, već i za goste. U 68. minuti Orbanić šalje brzu prizemnu loptu, ali crveni se dobro brane i ne dopuštaju da se njihova mreža zatrese. Batel je u sudačkoj nadoknadi pokazao kako u istoj akciji može loše zahvatiti loptu, ali i opasno ugroziti vrata Funtane. Drugi snažni udarac odsio je na stativi gostiju. Nedostajalo je vrlo malo za poravnanje rezultata. A kako to u nogometu biva, kada ne iskoristite svoje prilike, na scenu stupa strijelac prvog gola Salković i solo akcijom povećava vodstvo na konačnih Žminj 0, Funtana 2. Funtana je ovom pobjedom zadržala drugo mjesto na tablici iza vodećeg NK Banjole, dok se Žminj sada nalazi na 6. mjestu s kojeg ide u goste kod Fenjeraša Muntića. S druge strane, u izravnom prijenosu putem ove YouTube stranice u nedjelju ćete imati priliku gledati dvoboj Funtane i Rapca. Druga županijska nastavlja biti vrlo izjednačena nogometna liga. Umag je minimalnom pobjedom uzeo 3 boda na teškom gostovanju u Vodnjanu, a Štinjan je isto toliko bodova osvojio u zanimljivom susretu protiv blagih favorita NK Kaštelir Labinci. Utakmica u konačnici završila 3-2 za Štinjan. Vodeći Arne Peruški, iznenađujući na domaćem terenu prosuo bodove protiv NK Puris. Bio je to drugi poraz u nizu za lidera prvenstva i treća pobjeda u nizu za Puris, koji je zbog toga napredovao na tablici. Kada već spominjemo iznenađenja, ne smijemo propustiti navesti i visoku pobjedu od čak 7-0 posljednje ekipa prvenstva NK Valbandon protiv gostiju iz Buzeta. 7 golova također je palo na utakmici u Plominu, gdje je istoimeni klub pobjedio Petroviju. U ovom je kolu i Dajla bila vrlo uvjerljiva protiv Kanfanara.
Gosti su 6 puta morali vaditi loptu iz svoje mreže. Jedini remi u 17. kolu druge županijske nogometne lige odigrali su Brtonigla Nova Vas i Višnjan, a rezultat je bio 1-1. Na tablici i dalje vodeći Arne Peruški, ali njihovo vodstvo se pomalo topi. Za vrat puše NK Dajla, koja je iskoristila posrtaj vodeće ekipe i sada se nalazi na 5 bodova za ostatka. Umag i Kaštelir Labinci imaju po 30 bodova, a sredinu tablice čine ekipe Vodnjan, Višnjan, Buzet, Brtonigla Nova Vas, Puris i Plomin. Navedene klubove dijeli samo 6 bodova. Na 11. mjestu je Štinjan, a posljednje tri momčadi su Petrovija, Kanfanar i Valbandon. Listu strijelaca i dalje predvodi Kruškić Edin iz Vodnjana s 12 pogodaka, a Umag je dao dvojac Brombara i Jašarević, koji dijele drugo mjesto s jednim golom manje. 18. kolo druge županijske nogometne lige bit će vrlo zanimljivo. Dvoboj Purisa i Štinjana te Višnjana i Vodnjana odigrat će se u subotu 2. travnja. Oba para dijeli 2, odnosno 1 bod, i zbog toga očekujemo napetu utakmicu s puno golova. Petrovija će ugostiti Arne Peruški, koji je u negativnom nizu, dok će treća plasirana ekipa NK Umag dočekati posljednju NK Valbandon. S druge strane, predzadnja ekipa prvenstva Kanfanar nada se isprati gorak okus poraza protiv Dajle, pa će bodove na svom terenu tražiti protiv NK Brtonigla Nova Vas. Derbi kola pripada ekipama Kaštelir Labinci i Dajla. Ove dvije momčadi dijeli 5 bodova, a Kaštelir Labinci, kada igraju kod kuće, ove sezone ne znaju za poraz. Zanimljivo, Dajla je prva na tablici kada se gledaju samo gostujuće utakmice. Ne propustimo spomenuti niti dvojboj Buzeta i Plomina. Hoće li Plomina staviti pozitivan niz ili će Buzet isprati poraz iz ovog kola, ostaje nam vidjeti u nedjelju od 16.30. Nakon što je Arne Peruški u prošlom kolu izgubio na gostovanju od NK Kaštelir Labinci, očekivalo se da će izgubljene bodove nadoknaditi na svom terenu protiv Purisa. No, Puris se, kao i nebrojno puta ove sezone, pokazao kao tvrdi orah. U 15. minuti utakmice, prvi gol na utakmici djeluje Kadrića, koji efektno lobom zabija za 0-1. Kako bi sustigli rezultat, domaćin je bacio sve karte u napad, što se pokazalo kao dobrom taktikom. U 32. minuti glavni sudac pokazuje na bijelu točku iz koje Barlijan poravnava rezultat. Na ovako precizan udarac vratar gostiju nije mogao reagirati. Visoki tempo domaćini su nastavili i u drugom poluvremenu. Šansa se ovog puta pružila i slobodnog udarca preko Peruška Josipa. Dojam je da je ipak nedostajalo malo preciznosti da bi se ozbiljno ugrozilo vrata Purisa. U 60. minuti poništava se gol Arne Peruški, koji je zabio Peruško. No, gosti u 79. minuti ipak stižu u prednost kada se sudi novi prekršaj za kazneni udarac. Koncentriran je bio Buršić, koji time postavlja konačnih NK Arne Peruški 1, NK Puris 2. Drugi ovo poraz u nizu za trenutno vodeću ekipu prvenstva, koja je time smanjila vodstvo na samo 5 bodova ispred drugoplasirane Dajle. Purisu je ovo treća pobjeda u nizu, pa se sad nalazi na 9. mjestu, a u idućem kolu dočekuje NK Štinjan. 12. kolo treće županijske nogometne lige skupine Sjever otvoreno je dvobojem Babići i Marušići, koji je završio podjelom bodova između ove dvije sjajne ekipe. Savudrija je s 2-0 ispratila Grožnjan Oprtalj, a Momjan je očekivano svladao Galeb, i to visokim rezultatom 1-6. Posljednja Moela ni u ovom kolu nije uspjela uzeti bod. Bolje je bio NK Livade s 2-0. U derbiju kola NK Dinamo na svom terenu poražen je od momčadi koja ga slijedi u stopu. 3 boda kući nosi NK Vižinada.
Tablica se nakon ovog kola dodatno zakomplicirala, pa sada vodeći NK Dinamo ima samo 2 boda više od NK Vižinada. Spomenuta drugoplasirana ekipa ne zna za poraz i tako se opasno približila lideru prvenstva. Momjan na trećem i Babići na četvrtom mjestu imaju 21, odnosno 18 bodova. Slijede Livade, Savudrija, Marušići i Grožnjan koje dijeli samo 1 bod. Posljednja 2 mjesta i dalje pripadaju NK Galeb, odnosno NK Mojela. Na listi strjelaca, zanimljivo, mrtvu trku vode 3 igrača. Jedan iz lidera prvenstva, Vidaković Dražen, i jedan iz posljednjeg na tablici, Ragač Mario. Da se spomenuti dvojac ne bi opustio, u stopu ih prati Nesimi iz Galeba. 18. kolo treće ŽNL skupine Sjever otvara NK Vižinada na svom terenu protiv NK Babići. Momjan će pokušati zadržati pozitivan niz i slaviti protiv uvijek neugodnog NK Livade. Marušići dočekuju Galeb, a vodeći NK Dinamo nada se zadržati prednost na tablici, ugostit će ga NK Grožnjan. NK Savudrija će nakon pobjede u ovom kolu nove bodove tražiti protiv fenjeraša NK Mojela. 15. kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug počinjemo pregledom rezultata 3 dvoboja u kojem je palo čak 17 golova. Najvišom pobjedom od 0-8 može se pohvaliti Raša protiv Barbana u gostima, a potom slijedi Marčana koja je na svom terenu bila bolja od Valdebeka sa 6:0. Tvrdu i zanimljivu utakmicu odigrali su NK Peroj i NK Polet. Bolji su u konačnici bili domaćini rezultatom 2:1. Na tablici Marčana drži vrh s 32 boda, a slijedi ga Peroj s 4 manje. Manja dvorci, Cement, Galižana i Raša vode mrtvu trku, te ih sada dijeli samo 2 boda. Donji dio tablice trenutno pripada NK Polet, Valdebeku i Barbanu, dok je na začelju Šišan sa samo 1 bodom. Na vrhu strijelaca ništa novo. Vučetić se čini nedostižnim s 15 golova, na drugom mjestu nalaze se Mulavdić iz Raše, te novo lice Dragišić iz Marčane s 10 golova. Iduće kolo počinje 3. travnja i to dvobojima između 3. i 4. plasirane ekipe NK Manja Dvorci i NK Cement. Domaćin će pokušati zadržati prednost nad Cementom koji je u pozitivnom nizu od 2 pobjede i opasno pretendira zauzeti 3. mjesto. Polet će dočekati Galižanu, dok će Peroj ići na noge u Rašu. Zaključno, dečki s Oldebeka će nakon 4 utakmice pokušati ponovno okusiti 3 boda i to protiv Barbana koji ima 3 poraza u nizu. Nakon prošlotjednog posjeta NK Uljaniku, ovog smo puta krenuli nešto sjevernije, u općinu Svetvinčenat, kako bismo posjetili nogometni klub Smoljanci Sloboda. Bićemo iskreni, kad smo se pripremali za ovu emisiju, nismo imali velika očekivanja, no nakon 10 minuta, brzo smo razuvjereni. Uvodno upoznavanje s gostoljubivim čelnim osobama kluba uskoro je zamijenjeno razgovorom o nogometu. Ostali smo iznenađeni s kojom emocijom ljudi oko kluba pričaju o povijesti sporta u ovom kraju, o omladinskom pogonu te planovima za budućnost. Stekli smo dojam da ljudi žive za ovaj klub, a da je to doista i tako potvrđuje nekoliko zanimljivih povijesnih crtica. Današnji nogometni klub NK Smoljanci Sloboda osnovan je u ljetnim mjesecima 2000. godine na osnovu spajanja nekadašnjih dvaju klubova NK Smoljanci i NK Sloboda. Ova dva spomenuta kluba svoje prve nogometne korake vuku više od 60 godina u povijest. Kako to i biva, kada je na malom prostoru dva kluba, s vremenom se razvio rivalitet, neki će reći i animozitet. No 4 sportska entuzijasta napokon su početkom stoljeća stavile probleme po strani i okrenule smjer razvoja nogometa u općini Svetvinčenat.
Taj se potez, 20 godina kasnije, pokazao i više nego uspješnim. Na takav je način nastao klub koji danas nosi ime NK Smoljanci Sloboda. Kroz smijeh su o tome pričali naši gosti, a prije nego čujete što o tome imaju za reći, nama je pripala čast ispričati anegdotu vezanu uz određivanje imena današnjeg kluba. Kako se nije mogao postići dogovor o tome čije će ime biti prvo u nazivu današnjeg kluba, kao pomoć su poslužili zgužvani papirići bačeni u bukaletu. Za one koji nas prate izvan granica Istre, radi se o istarskom vrču izrađenom od pečene gline, a upotrebljava se uglavnom za posluživanje vina. I tako je splet sreće, smijeha i tradicionalnog istarskog predmeta odredio kako će se nazvati klub spojen između nekad velikih rivala. Evo, dragi gledatelji, sad smo u Savičenti na terenu od Smoljanci Slobode, glavnom terenu, upravo je završila utakmica juniora. S nama je tu predsjednik kluba Mauricio Mišan. Evo Mauricio, drago nam je što smo vas imali čast ugostiti ovu drugu emisiju u novom izdanju Kornera, pa evo, recite vi nama kako ste vi zadovoljni sa vašim klubom, u kakvom smjeru ide sadašnjost i budućnost kluba, kako napredujete iz godine u godinu. Pa prije svega bih pozdravio evo sve naše članove i simpatizere, kojih stvarno ni malo. Pozdravio bih i vas da, evo, da ste došli u naše malo mjesto i naš klub koji je evo pod ovim imenom funkcionira već 22 lita i nastaje, ajde recimo, 2000. fuzijom nekadašnjih klubova NK Smoljanci i NK Slobode, pa je na intenciju općine i entuzijasta u obe dva kluba spoznato da taj klub bi najbolje bilo da spojimo, jer je i financijski, a i zbog dice bilo nemoguće da budu dva kluba u jednoj općini. U istoj općini, da. Znači, u Savičentu smo došli 2011. godine, nikad i u drugom mjesecu, a prije tega smo igrali u Salambati na starom igralištu u Smoljanci, koji je stvarno bio jedna, ja bih rekao, neosvojiva država poznata širom Istre. I tamo smo igrali 11 godina, prilagodba je malo potrajala, ali evo sad i Savičenta već toliko 11 lit isto. Tu smo i evo, teren je tako da nastojimo ga čim bolje održavati, a ujedno nam pomore i taj u Salambati, nismo ga zapustili jer nam u zimskim periodu pripreme seniori i juniori se tamo održavaju da se prije svega se zaštiti ovaj, ali pošto još nemamo reflektore, znači tu tamo imamo posvjetljeno više od pol terena, tako da je to, ajde, kudi kamo bolje nego da je samo tu, a i veći klubovi nažalost nemaju takove uvjete, a mi u prvoj županijskoj imamo. Znači, mogli bi reći da su vam uvjeti jako dobri, vaši uzrasti od kojih godina se pokreću, znači od U9, ako se ne varam je vaš... Pa da, od U9, znači nju vodi Neven Šugar, trener, znači tu dečki počinju i curice čak od 6 godina već napreda i tu onda crpimo neku bazu za U11 i onda iz U11 kategorije za pionire za seniore, za juniore zapravo, znači iz juniore za seniore i na kraju ki more fini veterani, jer imamo i veterane koje pozdravljam pogotovo jer sam, tako reći, član njihov i puno licen igra za veterane, tako da jedan veliki pozdrav njima pogotovo. Pozdrav veteranima, što se tiče ovako cijelog kluba, ovaj klub sa sela, klubovi na selima jako teško uspijevaju pogotovo skupiti mlade uzraste i stvarno je za veliku pohvalu da klub u Savičenti na području ove općine je uspio doslovno sve kategorije posložiti, ima zavidan broj igrača u svim mogućim kategorijama i vama su razdvojene kategorije, ovo što su danas juniori i kadeti igrali, oni tu igraju samo utakmice, a treniraju u Smoljancima, ovaj teren je za treniranje osiguran samo za seniore. Ma, ni baš tako, jer sada kad se vrijeme produži, onda bolji su uvjeti tu nego tamo i onda se čak i juniori i pioniri i ostale kategorije prebace ovamo, jer ajde, malo ta vegetacija napravi svoje i teren bude solidan, tako da ono nam je stvarno samo za većinom po zimskom periodu. A imamo tu evo malo igralište pomoćno, kjega smo na radnu akciju 2019. znači nakon utakmice Bayern i
i Hrvatska u areni, znači smo onu travu koja je bila, koji su htjeli znači baciti ili ne znam kako to reći, deponirati, mi smo je znači preko noći nekih 50 članova kluba prebacili tu, posložili i evo, danas je jedan teren za dicu najviše, ali i za veterane i za sve kise. Imamo svitlo tu na ven rasvjetu, tako da je to, ajde, kudikamo isto jedan plus da moramo koristiti uz ovega velikega i ovaj mali. Sad jedan isto važan dio, pogotovo pošto ste vi klub sa sela, puno igrača mladih iz godine u godinu dajete u klubove poput Uljanika, Istra 1961, pa čak i daleko u Osijek koji sada napada titulu prvaka Hrvatske, pa evo malo o tome, to dovoljno govori koliko ste uspješni, ali evo da nas vi još malo bolje upoznate o tim nekim primjerima, pa koliko otprilike godišnje ode vaših talenata u te jače sredine. Pa gledajte, prije svega nam je to čast, međutim teško je znači funkcionirati, a opet drago ti je kad vidiš nekega da je uspija u nogometu i u životu općenito. A počeli smo evo, znači, radom omladinske škole, to je bit svega za moj neki smisao nogometa tu lokalni i na toj razini. Znači, ako nimaš dice, onda nema smisla ni ovo drugo. I onda mi smo počeli stvarno već 2003. je osnovana škola nogometa i nju je pokrenuo ja pokojni Vedran Macan uz čelništvo kluba. Oni put i tako. Znači, tu smo počeli, iz te generacije sad igraju dečki već u seniori, a nikadi 2012. 13. smo okupili jednu generaciju koja još nije rekla sve u nogometu istarskom, na Foši i šire, gdje smo evo, Daniel Obrovac, ondašnji trener i nakon tega Saša Lukman, koji je sada u Uljaniku, su vodili tu generaciju čak do polufinala kupa, znači regije Istra Rijeka. Di smo od te generacije, već sad je znači, u Osijeku Franko Kolić, reprezentativac i prvi golman U19 reprezentacije Hrvatske. Njega posebno pozdravljam i želim mu puno sreće u karijeri. Nadam se da će jedan put i obući jedinicu vatrenih. A imamo i u Puli 1961 Istra u stvari. Benjamin Pajković je sadašnji član juniora, kuca na vrata senjera, Marin Žgomba, reprezentativac, isto je bio jedno vrijeme poli nas u klubu, da ne govorimo niže lige, znači Uljanik, tamo su nam 4 igrača, govorim u Pazinki, igraju neki i jednostavno sve te generacije, ostalo je sada tu nekih 6-7 dečke koji igraju za senjore, već sada sa 18 godina i nadam se da će oni, ako se žele baviti profesionalno ili nešto, će, daj Bože, ali ako ne, da će barem biti okosnica ove ekipe sada. Sa Rijekom smo tu igrali evo, polufinale, izgubili smo, ali jedan doživljaj ki je teško, ne znam, uopće, jer opet govorim, mi smo mali klub i taj uspjeh nam je stvarno pokazao smjernicu da moramo, da se more, samo s radom i znači, disciplinom, ali i slogom. Ako ni sloge, ni od tega niš. Definitivno na mladima svijet ostaje i mi ćemo u tom smjeru završiti ovaj razgovor s vama da na mladima temeljimo cijeli ovaj klub. Imate neku završnu riječ? Ma ima, evo, bilo bi ono da ne spomenem našu općinu na čelu sa načelnikom Dejanom Perkovićem, našim članom, znači, ali i prijašnjim načelnicima i svima koji su pomogli da ovaj klub dobije i dobiva sredstva dostatna znači, za rad i funkcioniranje. Znači, nije to megalomanski, nego ono čak treba se riješi i ono, gledam da ovu ekipu i ovu kompaniju, kako se reče, drži, opet govorim, sloga, zajedništvo i da smo svi isti. Evo, to je to. I još jedan put hvala što ste me ugostili u emisiju i puno sreće, pratit ćemo vas sigurno skroz. Hvala vama i neka svira harmonika još jako dugo tu. To će sigurno. Milo nam je Bog, drago. Bog. Od jeseni 2000. godine igralo se u Salambatima da bi se otvorenjem novog igrališta na Suhači počelo igrati 11 godina kasnije. U to je vrijeme klub nastupao u sve tri županijske lige, da bi se potom u dvije godine od 2014. do 2016. napravio veliki skok i iz treće došlo u prvu županijsku nogometnu ligu gdje se klub i danas velikim uspjehom natječe. U klubu trenutno djeluje 6 kategorija i baš svi ostavljaju srce kako na terenu, tako i izvan terena da bi klub opstao u brojnim svakodnevnim izazovima. A kada imate tako postavljene temelje,
nemate brigu da će vaš rad biti prepoznat i diljem Lijepe naše, u kojima igraju brojni igrači ponikli u omladinskoj školi ovog kluba. Jedan od njih je vratar Franko Kolić, koji je prošle godine potpisao i profesionalni ugovor s hrvatskim prvoligašem Osijekom, te Benjamin Pajković, koji brani boje juniora, pulskog prvoligaša Istre, kao i brojni drugi primjeri. Da vrijedan rad daje pozitivne rezultate, pokazuju i prvenstvene tablice. Tako su juniori trenutno prvi na ljestvici juniorske lige Jug, seniori peti, U9, U11 i pioniri u sredini tablice, a oni najstariji veterani prvaci su jesenskog dijela prvenstva. Nakon svih pozitivnih, moramo spomenuti i one negativne strane nogometa u malim sredinama. Kako predsjednik kluba ističe, veliki napori ulažu se u opremanje, pa se tako nadaju da će uskoro postaviti osvjetljenje na glavnom igralištu. To bi, kaže, omogućilo dulje treniranje i samim time bolje rezultate. Prioritet je stoga pronaći dodatne izvore prihoda koji bi pomogli u postavljanju rasvjete. Ipak, vodstvo kluba i kada priča o takvim, za njih bolnim temama, stalno ističe da klub bez dosadašnjih sponzora i pokrovitelja ne bi bio u mogućnosti sanjati neke više ciljeve. Nastavak emisije nakon razgovora sa predsjednikom kluba Smoljanci Sloboda, sada smo sa trenerom Smoljanci Slobode Damirom Buršićem. Damire, drago nam je što imamo priliku ugostiti vas. Vi imate nekako najčvršću riječ nad ovim igračima, od najmlađih do najstarijih. Pa evo, recite nam nešto o sebi, o vašoj karijeri, kako vaša karijera teče. Pozdrav svima. Ja nemam najjaču riječ, ali imam veliko iskustvo. Nogometno kao nogometaš nisam nikad igrao. Igrao sam veliki nogomet, ali da sam bio neki pop igrač, ništa. Znači, ostavio sam nogomet u 24. godini radi koljena. I onda sam išao u trenerske vode i od tada sam 30 i toliko godina već trener. Znači, kada je vaša trenerska karijera krenula? Pa krenuo sam u Purisu, pa Pazinka, Potpićan, Savičenta, Rovinsko selo, opet Pazinka. 12 godina sam radio u juniorima Pazinke, vodio sam 3-4. ligu sa seniorima. Bilo je toga, jako lijepo. I neki uspjesi koje bi... Uspjesi imam od 2009. do 2021. to, znači imam 4-5 prvenstva osvojenih. Druge županijske, prve županijske, sa drugu jakosnu skupinu, sa juniorima Pazinke, prvu jakosnu skupinu. Bili smo 4. na Kvarnerskoj rivijeri prve godine što smo bili. 4 puta sam bio u finalu kupa, nikad nisam svoje, to mi je žao. Jedno to mi je žao. I onda, šta ja znam, tu sam počeo igrati u Smoljancima. Vratio sam se opet kao trener tu. Znači, mene ponuka djeca, broj djece. Kad ti vidiš tu mladež na terenu, to je nešto ono bogatstvo kluba. Mi smo u seniori, ja sad vodim seniore. Do lanske godine sam vodio juniore, bili smo prvi na kraju. Nebitno, prepustio sam gospodinu Koliću, ja mislim da će on to dobro odraditi umjesto mene. Par igrača igra za seniore i juniore. Moramo dozirati da ih ne izgorimo, to su mladi dečki, 17-18 godina. Najstariji igrač ima 33 godine, imam 6 starih igrača, 7 golobradih koji se ne briju još. I imam 4 ovako koji su povremeni. A to je malo za neku zbiljnost. Ove godine sam super zadovoljan sa trenizima, sa svime. Dečki upijaju, rade. Na kraju ova 3 rezultata nisu došla sama po sebi. Znači, ako spominjemo zadnja 2 kola i sada 5 utakmica nismo izgubili. Kada bi rezimirali nekakvu ovu sezonu tu sa Vicenti, koja su bila očekivanja na početku sezone, koliko točno juniora uklapate u vašu ekipu tokom ove sezone? Shvatili smo da je vama važno kao treneru i kao cjelokupnom klubu da se i seniorski klub temelji na tim dečkima koji su tu odrasli, pa evo, nekakav rezime sezone za sada. Sa seniorima nisu uspjeli, znači lani nas je i COVID. Znači, u nedjelju jutro u 10 sati si znao koliko igrači ti doći. I krpali smo kako smo mogli. I napravili smo, ja mislim da u 6 kola sam uzeo 8 bodova. I on sam napravio bazične pripreme, ja mislim da smo dobro radili.
Jer bit poanta svega, znači kad ideš iza tuša, ako se smiju ispod tuša, nije dobro. Znači, krenuli smo tu, starih igrača dogovor nećemo, mogli smo te Amerikane, ovaj bi došao, ovaj svi traže neku lovu, nije to neka lova, ali niko neće putovati od nekog. Mi smo tu u sredini. Znači tu je Manja Dvorci, Barban, Žminj, Kafanar, Rovinj, Pazinka, Vodnjan. Nemaš di crpit. Ali ima te dječice, znači ajmo od njih napraviti neku bazu. Na njima je sve na toj dječici i mi smo tu na selima. Ja sam isto osobno sa sela pa znam kako. Da. Samo nogomet najčešće kao sport može jedino i trenirati za razliku od gradske djece i tu sva djeca povuku jedna druge na selu i to postane puno tako lakše nego u gradu jedna obitelj, svi se znaju i roditelji i djeca i vi treneri postanete svi jedna cjelina i onda ta djeca i cijene i poštuju i upijaju puno lakše i velik je uspjeh čim vama svake godine odlaze ti dečki srednjoškolci u dobro, imamo mi znači u Osijeku je potpisao Kolić. Profesionalni ugovor je potpisao za prvu ekipu, znači prvi profesionalni u Osijeku. I reprezentativac u 19. Tako je, to je ponos svih. To. Da imam par igrača starih u seniorima, što ja uvijek, jer ja sam ih uveo u prvu županijsku ligu, pa sam godinu dana vodio, pa se mako. Ovih par igrača pre rano napuštaju. Znači Frlin 28 godina, Palavlić 32. 31, koji bi danas da imaš njih, sasvim drugčije. Rasteretiš mlađe, ali opet drago mi je i za ove moje klince, jer mogu reći da su i moji, dvije godine rade sa mnom. Mali Mišan se preporodio, mali Erik Stanić, Obrovac. Sad ćemo vidjeti ko ide u višu školu, ovo ono. Znači mi već za drugu godinu, ali moramo nešto napraviti, pošto nemaš 24-25. Ovi klinci, danas ste pogledali isto utakmicu protiv Montića, ja ih zovem klinci, 14 godina imaju. Znači oni dvije godine još ne mogu sa mnom, ja ih ne forsiram u seniorima, ni trening, ni ništa, oni rade sa gospodinom Kolićem i to je to. Sve će to doći, tako je, tako je, tako je. Njih napravite igrača najbitnije tako da budu tako ljudi, je, tako da se nauče živiti. Tako neki je. Će potražiti sreću u budućnosti u većim klubovima, neki će u svojim poslovima i fakultetima, neki će tako tu igrati. Je. Vama je najbitnije napraviti čovjeka od svakog tog mladića i da on napravi sebi lijep život, a oni će uvijek svi biti dio vas na ovaj ili onaj način. To je tako, malo je to nekako. Nismo malo, još samo to da bi ta infrastruktura, tu bi nam trebali doći reflektori, ja mislim do godine, jer treniramo u Smoljancima. Tamo se nije igralo, tamo je derutno, mi kad dođemo na teren, onda letimo. Grbavica. To je, da, grbavica je mila majka. Ali okej, čupamo se kako možeš. Ali bez obzira na to imamo dva terena, da, tako je. U prošloj emisiji bili kod Uljanika koji je treća ligaš sa visokim ambicijama, pa za sada raspolaže samo jednim terenom na Uljaniku, jednim malim pomoćnim na Valkanama, a vi opet s druge strane tu koji ste dva tri rana ispod njih. Nama je bio problem zalijevanja, ono sad imamo i to automatsko zalijevanje. Nama je bila ta voda, ne znam koliko po kubiku, sad su to spustili nešto. Sad bi trebalo dosijati travu, vegetacija, ono, ali opet prvenstvo je počelo ono. Donekle je još dobar, ali mislim da nije bio ranije godine, je bio puno bolji nego sada. Ali gledajte, proradit će se na tome, valjda, predstavništvo to već. I klima je čudna i... A sve, ove godine je to, da. Nije lako. Imamo šest kategorija, sad mi veterani opet mi imamo u četvrtak, mi imamo... I prilagođavamo se jednim drugima. Znači, ne mogu ja sad staviti s njima, imao utakmicu veteransku, idemo u Smoljance, šta ćemo? Naravno. To je to. Uglavnom, zaključujemo kao i sa predsjednikom Mauricijom da sve temeljite na mladim uzrastima i da vas to vodi da nastaju sve ove generacije od U9 do veterana preko vaših ljudi koji odrastaju tu od malih nogu na ovim terenima. Nadamo se da ćete tako i u budućnosti samo još bolje nastaviti raditi i da ćete vi sa svojom seniorskom ekipom ostvarivati uspjehe koje budete ciljali. Želim vam sreću do kraja ove sezone da svaku utakmicu i pobjedite i prođete bez ozljeda što je najbitnije. Najbitnija stvar. U budućnosti. Hvala vam lijepo. Vidimo se. Zahvaljujem se na emisiji. Sigurno uskoro na terenima. Hvala vam. Sretno. A dobro, ja sam Drago Kolić, trener nogometnom klubu
Sloboda Savičenta, treniran juniore, uzrast, znači godište 2007. Evo, dosta se mučimo kao i svakdje drugdje u drugim manjim okolicama. Trudimo se, radimo kvalitetno. Dečki su na zdravoj osnovi, dobri su dečki, slušaju, radišni, dobri su učenici. Tako da sve kategorije imamo dovoljno popunjene. Zna se dešavati da negdje je malo manje broj igrači zbog širosti, to jest okolica koje imaju klubove od Kanfanara, Žminja, Barban i tako dalje. Tako da, ali uglavnom je zadovoljavajuće stanje u svim našim pogonima. U našem klubu se radi kvalitetno u svim kategorijama, od najmlađih do seniora, uz ogromnu podršku naše dobre uprave sa raznim volonterima koji su u svakom momentu na dispoziciji kluba. Ništa posebno nema ni istaknut, nego moja želja, postao sam dugo godina u nogometu, znači od skoro 40 i toliko godina. Mislim da bi se malo više pažnje trebalo ipak pridodati na toj djeci u radu u klubovima, da se isključivo gleda baza, znači to je od škole nogometa pa recimo do juniora, gdje sam ja i nekad kao predsjednik raznih klubova bio i dava neku inicijativu da možda bismo trebali uvesti kategoriju kadeta, a možda manje važnosti pridodati juniorima, jer ako je mladi igrač sa 17 godina kvalitetan, on se lako koristi i za seniore. I još jedno, da to smo isto dosta puta govorili na nogometnom savezu, da bi se trebalo pomaknuti dob godišta juniora, to jest pionira, znači za jednu godinu da imamo više, jer velika razlika je dolazi kad pionir dolazi u juniore. Znači on ima 14 godina, recimo izlazni, ta tri starija igrača koji imaju 19 godina, tako da je to velika razlika. I u više navrata i roditelji su skeptični, kao i mi treneri, jer je velika razlika u fizičkoj snazi i sve, da se ne desi nešto, ne daj Bože, koje povrede. Tako da tu se mora malo više poraditi u nogometnom savezu. I za drugo, ja sam zadovoljan ovdje u ovoj sredini. Došao sam prije 3 godine, ljudi su fenomenalni, imaju svoje ciljeve, muče se i daju sve od sebe. I ja njen ovaj put zahvaljujem od uprave do volontera, do igrača, trenera i cjelokupno žiteljima općine Savičenta. Pod utiskom dobrih savjeta, sjajne atmosfere u kojoj svi članovi vjeruju u buduće ciljeve i rezultate, odlazimo sa smješkom i ispunjena srca, jer znamo da uz ovakav rad pozitivni pomaka u NK Smoljanci Sloboda neće nedostajati. Yeah.
evo, dragi gledatelji, došli smo i do kraja još jedne epizode Korner. Pogledali smo i upoznali što se dešava u Svetvinčentu sa klubom NK Smoljanci Sloboda. Nadam se da ste uživali. Lajkajte i šerajte našu stranicu, glasajte za gol kola, te se vidimo u novoj epizodi sljedeći tjedan. Lijep pozdrav!